S ciljem zaštite prirode i bioraznolikosti jedinstvene turističke destinacije, tri grada, tri parka prirode, ove jeseni na Matinskom Visu kod Žepča održan je naučno-istraživački kamp koji je okupio studente i profesore biologije iz cijele Bosne i Hercegovine. Ove aktivnosti rezultirale su između ostalog produkcijom promotivnog filma. Film Tri grada, tri parka prirode snimljen je prema konceptu našeg udruženja koje zagovara nova zaštićena područja u Zeničko-Dobovskom kantonu. Prvom redu Matinski Vis u općini Maglaj i Žepče, Pećna Mokra Megara u općini Maglaj, a tu je već postojeće zaštićeno područje prirode Tajan. Dakle, logično se nekako nametnulo da ova tri područja objedinimo u jednu priču. Ova tri područja su susjedna područja i u nekom budućem razvoju turizma su vrlo interesantna, jer ako imamo nekakvu priču sa tri područja, sa tri parka, smatram da možemo malo više zadržati turiste koji posjećuju ova područja. Misija OSE u proteklih godinu dana je podržala projekat koji je finansirala vlada Švedske, a zove se promovisanje dijaloga u Bosni i Hercegovini, a u fokusu djelovanja su nam bile općine Maglaj, Doboj i Žepče, gdje smo radili nekoliko projekata čiji je cilj imao promovisanje međuetničke, međuopštinske i međuentitetske saradnje između navedene tri općine. U sklopu ovog projekta podržali smo nekoliko značajnih projekata u turizmu, kao što su istraživački kampovi na Matinskom Visu, izgradnja biciklističke staze između Maglaje i Žepča, kao i deminiranje istraživanje Pećne Megare u prvom takvom obliku proteklih stotinu godina, koja se nalazi na prostoru između entiteta Federacija i Republika Srpska na prostoru općina Maglaj i Doboj. Cilj koji misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini želi postići podržavanjem ovakvih projekata jeste da tu ratnu i međuentitetsku liniju pretvori u turističko područje koje će raspolagati smještajnim kapacitetima i čiji će stanovnici posjetiocima moći ponuditi domaću hranu, piće i druge proizvode. Udruženje građana Fojničani sa svojim partnerima kroz razne projekte kombinuje turističku priču i priču o uspostavi novih zaštićenih područja. Mi smo dobili sredstva za projekt koji se zove Tri grada, tri parka prirode koji implementiramo s razvojnom agencijom Žepče. Taj projekt se upravo zasniva na ovoj istoj priči kao na kojoj je snimljen film. I ova tri grada, tri parka prirode smatramo da mogu postati nekakav poseban turistički brend i upravo kroz ovaj projekt i radimo na tome. Dakle, da privučemo ljude na ovo područje, da oni shvate da ova priroda naša zaslužuje ne samo pažnju u smislu da je treba posjećivati u smislu turizma, nego u smislu zaštite, dakle u smislu održivog turizma. Jer ako dovedemo turista na neko područje koje nije zaštićeno, mi ćemo samo to područje devastirati. Dakle, procesi moraju biti paralelni i zaštita i razvoj turizma. Promotivni film čijoj smo premijeri prisustovali u Žepču osvojio je prvo mjesto u konkurenciji ekološkog filma na 6. Međunarodnom film festivalu ekologije i sporta Voda i čovjek u Zavidovićima. Na diskusiji koja je propratila premijeru, predstavnik Snik Atom posjetio je kako je cijela ova priča nastala u Parku prirode Tajan. On je proglašen zaštićenim područjem 2008. godine, ali nije doživio procvat turizma kakav zaslužuje. Smatramo da ova priča sa ojačavanjem još dodatnih parkovima možemo ojačati priču o zaštiti prirode i zaštiti o državnom turizmu s aspekta tog upravljanja posebno, jer potrebno je dakle nekako tijelo, nekakva institucija koja bi upravljala zaštićenim područjima prirode. Ako imamo samo Tajan, neko će reći šta će vam ta institucija, ne treba. Ali ako imamo tri parka, odnosno pet ili sedam koliko smatramo da treba biti u Zeničko-Dobovskom kantonu, onda se ta institucija nameće sama po sebi kao potreba. Kao što u kantonu Sarajeva imamo pet parkova prirode, imamo javnu kantonalnu ustanovu za zaštićena područja prirode, tu dobru praksu želimo prepisati od Zeničko-Dobovskom kantonu, ništa više. Reakcije gledalaca bile su jako pozitivne, što implementatore ovog projekta dodatno motiviše da nastave s aktivnostima, kako na zaštiti prirode, tako i na razvoju održivog turizma, što iz dana u dan privlači sve veću pažnju domaće, ali i međunarodne javnosti. Navode nam da i 2023. godina donosi mnoštvo novih projekata koji će omogućiti nastavak naučnih istraživanja, ali i ojačati turističku infrastrukturu tri grada, tri parka prirode.